I nekako za kraj bih volio da pozdravimo cijelu ekipu koja je s vama na scene. Da. Ove sjajne momke koji su došli večeras da sviraju sa vama. Edvin Hadžić bit će na basu. I ponosan sam što bi on. Sin Jasko Malkočević, moj Tuzlak, a vaš stalni gost ovdje još i u Hajatovim zvijezdama, strašan momak, kulturan vaspitan, veliki muzičar, koji je sa mnom počeo karijeru, moram i to da kažem, on će to potvrditi. On će biti na klavijaturama i za bubnjem će biti Aldin Selimović. Provjerena ekipa, kvalitetni muzičari. Yes. I naravno vi na čelu kolone, što bi rekli. Tako je.